Svake godine sam na odmoru nedelju dana. Žabjak je impresivan. Žabjak oduševljava sve. Svima bih preporučio na Žabjak da dolaze, pogotovo sportistima. Kako ti provodiš dan? Što je to što radiš na Crnom jezeru? Pa ništa, bacam kamenčice, igram se sa sestrom, super mi je. Jedan od dva avanturistička parka u našoj zemlji nalazi se upravo ovdje na Crnom jezeru, a mi se konkretno nalazimo u dijelu za djecu gdje razgovaramo sa instruktorkom Jelenom. Jelena, što je to posao instruktora u avanturističkom parku za djecu? Prije svega, dobar dan, dobro nam došli u naš park. Pa prije svega, znači kada dijete dođe u naš park, jako je bitno prije svega obezbijediti ga. A to podrazumijeva, obezbijeđenje podrazumijeva obući pojaseve, objasniti korištenje karabinera, koji je jedan dio pojasa, i zatim, ako je potrebno, mi dijete možemo da provedemo kroz cijeli park. To jeste, znači, da ga pratimo kroz svaku prepreku. Ako je dijete starije i smatraju roditelji da to nije potrebno, a i mi isto tako procijenimo, dijete samo pređe park. U svakom smislu, znači, ono je obezbijeđeno. Kada jednom dijete uđe u sistem, znači, dok završi svaku prepreku, ono ne može ni da padne, ni da izađe iz sistema. Iz čega se sastoje te prepreke? Što je to što oni moraju preći kako bi došli do cilja? Ovako, znači, prva prepreka podrazumijeva zmiju, zatim sljedeća prepreka su ove pečurke koje se mi nalazimo, zatim tunel, mreža, imamo Bigfoot, sanke i na kraju trapez. Evo da podsjetimo da smo imali takmičenje za najmlađe ovdje, da imamo i pobjednika. Kako da ne, znači imali smo prošle nedelje, bilo je organizovano takmičenje u crtanju, crtana planinska avantura, dolazila su nam djeca iz vrtića Žabljak, također nam je dolazila su nam djeca iz Podgorice, družili su se, crtali su, bilo je nagrada, bilo je poklona, avantura je bila, u svakom slučaju avantura, divno je bilo. A ko je pobjedio juče? Ja. Je li bilo teško? Ne, ne. Ovo mi je treći put. I je li te strah? Ne. Nije te strah visine? Nije. I enjoyed. Uživala sam, bila mi je predivno i zabavno i definitivno ću doći opet da ponovim iskustvo koje sam ovdje zaživjela.